Prva misao je povezana uz ovu mati sinova Zebedejevih, koja je sa sinovima došla i molila Isusa da u njegovom kraljevstvu dade prva mjesta njezinoj dvojici sinova. U drugim evanđeljima se ne spominje mati. Ovdje se spominje zašto ju je Matej spomenuo i je li ona u istinu sudjelovala u tom traženju prvih mjesta dvojice njezinih sinova. Ne znamo, kažu da ju je Matej stavio tu zato što je želio poštediti apostole. Kako će oni biti loši? Kako oni mogu tako nešto tražiti? Pa onda idemo prebaciti odgovornost na nekog drugoga, na koga ćeš ako nećeš na mater. Da li ipak ima ovdje nešto na čim bismo se možda mi mogli malo ispitati, osobito vi majke, ali i očevi. Kakve ambicije imate za vašu djecu? Što smatrate da je najvažnije? Što želite za svoju djecu? Želite da dobro uče, da sutra nađu dobar posao, da imaju dovoljno materijalnih sredstava, da budu ugledni. Da, vjerojatno želite i da budu dobri. No je li se pitate, je li se pitamo pritom kad govorimo o našim sinovima i kćerima, a što je to što oni žele? I još više, što je to što Bog želi s njima i za njih? I je li to što mi želimo doista ono što je najbolje za naše sinove i kćeri, za našu djecu? Često je problem što mi svoje neispunjene ambicije, želje, reflektiramo na svoje sinove i kćeri. Želimo od njih napraviti neostvarenog sebe. I tim često znademo upropastiti svoju djecu. Evo, važno bi bilo naučiti iz ovog današnjeg ulomka da trebamo za svoju djecu željeti ono što Bog želi. I pomoći im da i oni kao i sveti Jakov i Ivan i drugi mogu u svom svakodnevnom životu ostvariti to što Bog želi. A Bog, On želi ono najbolje i ovdje sada i u vječnosti. Zato u ostalom u svakom očenašu ponavljamo, ne znam koliko je to iskreno, koliko smo toga svjesni, budi volja tvoja. Druga misao se tiče Jakova i Ivana, Zebedejevih sinova, ali i druge desetorice Isusovih učenika, koji su u Isusovoj školi, ali nekako sporo uče. Isus im je nešto malo prije ovo govorio o tom kako će podnijeti muku, kako je njegov put, nije to put koji je unaprijed određen, nego kojega Isus otkrio kao svoj način usklađivanja s Božjom voljom i služenja, kako je njegov put biti osuđen, biti ubijen i treći dan uskrsnuti. A oni, ne samo ova dvojica, nego i ostala desetorica, raspravljaju o tom ko je važniji i koja su bolja mjesta. Zapravo pokazuju da je Isusova vizija kraljevstva Božjega kao stanja Božje vladavine, ljubavi i služenja kod njih zamijenjena ovozemaljskim konceptima razumijevanja Božje kraljevstva kao nekakvog izraelskog dominiranja nad drugima, kojim će svi drugi biti poraženi i iskorištavani kako bi oni mogli biti
prvi, najvažniji. No ono što je važno dok ovo primjećujemo, otkriti je zapravo da mi nismo puno drugačiji. Da su iste napasti uzeti ovozemaljske kriterije i njima se vladati u crkvi, u našem kršćanskom životu, također nešto što je i naša napast. S čim im imamo problema. No, ono što je važno, nije samo utvrditi da imamo problem. Mi ne slavimo danas svetog Jakova kao sveca zato što je on imao problem. Dobro je da ga uočavamo. Zato što nam sveci prestaju onda biti kipovi u oltaru i postaju živi ljudi od krvi i mesa, kao i mi, sa našim slabostima, s našim sklonostima, sa našim željama, sa našim propustima, sa našim krivim činima. Ali onda, gledajući ih kao svece, zapravo mi primjećujemo da su oni dozvolili da ih Isus promijeni. Da su oni u toj Isusovoj školi i kroz ovu epizodu, koja pokazuje s jedne strane njihovu slabost, ali omogućuje Isusu da im može dati pouku odrasli. Da su se promijenili. Da su dozvolili da ih Isus zahvati i da ih mijenja, da mogu ići naprijed. Ove godine ja slavim 30 godina svećeništva, pa sam se u Rimu spomenuo čitajući jedan drugi ulomak iz Matejevog evanđelja, gdje se vidi da se Isus mijenjao, da ni on nije bio isti, da i on polako rasta u svojoj spoznaji, u svojoj širini, da je njegovo srce koje je bilo u početku koncentrirano na židovski narod, na izraelski narod, polako se otvaralo i za druge narode svijeta, uključujući na kraju krajeva tu otvorenost i za nas, jer jednog dana smo i mi mogli onda postati dionici te otvorenosti. Dakle, ta sam, polazeći od tog, komentirao jednog svog prijatelja koji me je optužio da sam se promijenio, da nisam više isti. Ali mi se moramo mijenjati. Mi ne možemo se zakopati u svojim stavovima, u svojim polazištima, u svojoj tradiciji, u svojim uvjerenjima i ne dozvoljavati Duhu Svetome da nas stalno mijenja i da nas stalno približava Isusu i njegovoj logici, kako bi onda na nov način mogli s Isusom u sebi krenuti u susret drugima. I to se dogodilo Jakovu i Ivanu. To se dogodilo i ostaloj 12-torici, od 10-torici ostalom, osim jednoga koji je imao samo jedan problem. Nije problem njegov što je on izdao Isusa. Pa i mi izdajemo, nažalost. Kad izdamo brata čovjeka, mi smo izdali Isusa. Nego je problem što nije imao povjerenja u ono da ga Isus voli. Da Bog prašta i kad mi mislimo da nam se ne može oprostiti. To je Judin problem. Dakle, evo važno je da s jedne strane vidimo da smo slabi, s druge strane da dozvolimo Isusu da nas mijenja. A on nam je dao danas i kriterije. Tko je prvi, neka bude posljednji. Kriterij Božje kraljevstva je služenje u ljubavi. Tko smo i što smo, koje je naše poslanje u svijetu? Ma služiti. Crkva je darovana svijetu. Kažem darovana jer smatram to sa punim uvjerenjem. Ne da vlada svijetom, nego da služi svijetu. Mi kršćani smo darovani jedno drugome. Ti mužu si darovan svojoj ženi da joj služiš i ti ženo si darovana svom mužu da mu služiš. I vi ste darovani vašoj djeci da im služite i vaša djeca su po tom služenju koje od vas vide pozvana na to da svoj život pretvore u služenje. Koje mjesto nije važno?
Važno je da to bude služenje u ljubavi. I treća misa, o njom bi završio, je povezan uz ovu posljednju rečenicu u kojoj Isus zapravo sažima sav svoj život. Sve što on jest. Sin čovječi nije došao da služi, da bude služen, nego da služi. I onda je pokazao i koji je najveći oblik tog služenja, da svoj život dade kao otkupninu za mnoge. Mi smo danas u crvenoj boji, Jakov mu se pridružio, prvi među apostolima. U tom krajnjem obliku služenja. Ali nisam ovu misao mislio izdvojiti zbog toga, nego zbog jedne druge žene. Vidjeli smo prvu ženu koja želi da njezini sinovi vladaju. Imamo ovdje, iako nije izričito spomenuta, jednu drugu ženu, Mariju. Odakle Isus naučio ovo? Da znamo mi da je on Bog i da je Bog prvi koji služi. Ali on je i običan čovjek, pravi čovjek. Što znači da on morao kao čovjek rasti u svojoj spoznaji. Nije on unaprijed čim se rodio, pa to bi bio čudak. To ne bi bio čovjek. Znao sve što će se dogoditi. Zamislite dijete u jaslama koje zna ja ću biti jednog dana raspet na križ. A nije moguće to. To nije čovjek. Dakle, bio je čovjek kao svatko od nas. A što to znači? Da od nekoga mora učiti. Uz nekoga je morao rasti. Uz koga je on mogao naučiti da je služenje najvažnije, da je poniznost put, da nije uzdizanje sebe, nego uzdizanje Boga. I služenje Bogu i služenju svojim bližnjima. Od Marije, svoje majke. Ona je naučila najprije od Boga. Jer je bila pobožna djevojka. Ali ona je onda to prenijela svom sinu. Kaže u Veliča, nakon što je Bog iskazao veličanstvena djela, izabrao je jedinu između svih žena, kaže ona Elizabeta, blagoslovljena ti među svim ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Što ona kaže? Da, blagoslovljena sam, baš sam. Ne. Veliča duša moja gospodina što pogleda na neznatnost službenice svoje. Evo tu je Isus naučio, od nje je naučio. Evo krenimo i mi u život, služimo u ljubavi i pokušajmo i mi naučiti tu logiku svoje sinove i kćeri. Amen.